da ovo što govori da je istina. Dakle, on već po ne znam koji put tvrdi da smo ja ili potpredsjednik vlade ili ministar hrvatskih branitelja ili neko iz vlade ili pak neko iz vodstva HDZ-a proglasili generale, osobito Antu Gotovinu Baša. Dakle, to je jedna teza koju sada već konzistentno ponavlja tezi. Tisuću puta je izgovorena laž, će postati istina. Dakle, ja prvo ne da to demantiram, nego se indignaciju odbacujem, naravno to niko od nas nije rekao. Ako iko od vas negdje to zabilježio u bilo kojem nastupu, bilo koga iz HDZ-a, da se to negdje može dokazati, da je to negdje snimljeno, da je to bilo u Saboru, na aktualnom satu, na pres konferenciji, ja bih volio vidjeti tu izjavu. Ja pouzdano znam da nitko tako nešto nije niti kamo izgovorio, niti mislio, niti je to između redaka moglo biti pročitano, ali to je nešto što on kao patološki lažov, a to jedino može neko koji je patološki lažov, ili izrazito perfidan i zlonamjeran, stalno ponavlja. Dakle, argumentima otkloniti laž. Prema tome, to je prva stvar. Druga stvar je što se tiče te teme blokade, ako ja dobro shvaćam, njegove ideje da se blokiraju Finska i Švedska u njihovim ambicijama da postanu članice NATO-a. Ajmo malo tu rasvijetliti cijelu situaciju, prvo oko uloge pojedinih od nas glede zaštite prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, pa i politike prema NATO-u, prema Rusiji i prema Ukrajini. Mislim da ovo zahtjeva malo širu elaboraciju da shvatimo biti o čemu se ovdje radi. Dakle, prvo, on već mjesecima zastupa proruske stavove u hrvatskom javnom prostoru. To je više nego jasno, to je bilo nekoliko puta kazano, dok uopće nisu još Švedska i Finska došle u situaciju da govore o tome da imaju ambiciju, vjerojatno i strah za vlastitu sigurnost, žele doći pod kišobran članka 5 kolektivne sigurnosti Vašingtonskog ugovora koji je osnovan 1949. godine, Sjevernoatlantski savez i na taj način da ojačaju svoju sigurnost gledajući što se u njihovoj blizini događa su prednje. Pretpostavljam da jedna Finska, jedna Švedska, koje su dugo godina bila neutralne zemlje, vodile su takvu politiku u promijenjenim globalnim sigurnosnim okolnostima gdje Rusija brutalno krši međunarodno pravo, sve vrijednosti međunarodnog poretka, arhitekturu, sigurnost u Europi koju imamo, koju globalno imamo, žele kao države dovesti sebe u poziciju da budu sigurni. Hrvatska je članica NATO. Nisam siguran da bi nam se dogodilo 1991. pa do 1995. ili 1996. kad je službeno završio domovinski rat u dokumentima Sabora, tako Ilija, da bi nam se dogodilo isto da smo bili članica NATO. Ja mislim da ne. Dakle, logika Finske i Švedske je po meni njihova logika, očito je s nekim razlogom, očito kreiraju dovoljnu političku atmosferu, ako ne pratim, njihove političke stranke sa imaju svoje interne sastanke, konvencije, što su već, gdje donose odluke u tom smjeru i to je put kojim će oni ići. Kad će to točno biti, za koliko tjedana će aplicirati, za koliko tjedana će NATO odgovoriti, na koliko će se razvijeti donosti odluke, to je sada stvar tehnika. Nisam primijetio da je osim njega bilo ko u članstvu NATO-a ili pak u članstvu Europske unije izgovorio da je protiv članstva Švedske i Finske u NATO-u, odnosno uopće protiv širenja NATO-a.